puno. Što ste možda čuli sa gospodinom Kerumom? Ne, ja se s njima ne slušam. A kako će se ova kriza Je li uopće kriza vlasti? Dakle, nema krize vlasti, ali ima krize u radu gradskog vijeća. Hvala. Dakle, ako mogu... Vi s ovim naravno nemate nikakve veze, gospodin Pero Broza. Itekako imam veze sa radom gradskog vijeća. Ja sam na početku svoga mandata pred 22 mjeseca pozvao gradske vijećnike da odgovaraju svojim sugrađanima i da zajedno gradimo jednu pozitivnu priču. I dan danas to ponavljamo. A komentar ovoga Kerumovog zapravo traženja... Nemam ja tu šta komentirati. Ja sam zadnji koji ću plakat ili ću biti žalostan zbog takvih izjava. To uopće me ne tangira. Ja radim dalje i vozim sad. Znači, neće vas poguriti ako recimo HDZ odluči da neko drugi bude gradonačelnik? Za sljedeći mandat. Ajmo mi odraditi ovo zbog čega su nas građani izabrani. A to je ovaj mandat. Ona javlja mogućnost izbora za gradsko vijeće. Dajte, molim vas, jedan po jedan i pokušavamo se raditi, pa za vrlo je teško. Možete komentirati na način kada imam 5 ili 6 upita isto vrijeme. Izvolite. Mogućnost izbora za gradsko vijeće, kako vi kao gradonačelnik? Pitajte gospodu vijećnike. Ja sa ovim gradskim vijećem koji imam gradonačelnik nema veze sa gradskim vijećem. Mogu li ja samo pitati jedno pitanje, još molim vas. Jeste li se čuli sa predsjednikom stranke HDZ-a Splitske, Predrag Škorićanik, o čemu ste pričali i šta ste njemu rekli? Nas dvojica smo se dogovorili o daljnjem postupanju i vi ste vidjeli njegovo izvješće, ja se sa njegovim izjavom uglavnom slažem i to je to. Idemo, tražimo dalje nastavak, model za nastavak rada u gradskom vijeću. Eto ga, potvrda zapravo da se nastavak rada gradskog vijeća i model nastavka gradskog vijeća traži u političkoj trgovini. Dakle, ovo je jednostavno, kako nije točno? Dakle, ovo nije nikakva kriza vlasti, ovo je novi ciklus dijeljenja kolača, dijeljenja plijena u gradu Splitu. Kad god nastaju nekakve nesuglasice u tome ko će čiju česticu GUP-u dobiti, ko će koji štekat dobiti, ko će koju ustanovu ili gradsku firmu dobiti, onda se privredi ovakav cirkus građanima Splita i gradskom vijeću. Ovo je apsolutno nepoštivanje predstavničkog tijela, nepoštivanje građana Splita. Jučer, evo, ovaj sinoć cirkus koji smo doživjeli zapravo je nezapamćen, ali ja bih rekla i nije neočekivan. To je način na koji funkcionira i HDZ i Kerum i u gradu Splitu, a rekla bi na razini države ovih 30 godina svi građani su zapravo taoci ove jedne političke trgovine. Gradsko vijeće, evo, ovdje ćemo danas nastaviti. Jedina informacija koju svi gradski vijećnici imaju, službena informacija je da je nastavak sjednice jutros u 10 sati. Nema razloga da tu sjednicu ne pokrenemo. Vidjet ćemo imamo li kvorum. Ako imamo kvorum, sjednica će nastaviti svojim tijekom. I ovdje se vidi dakle, ko radi u interesima građana, ko radi u svom vlastitom i osobnom interesu. Žalosno je to da jedne važne odluke ovise o tome kako će završiti ručak u Rogoznici. Dobro, ako ne bude danas održana sjednica gradskog vijeća, ćete li održavati sutra? Sazvat ćemo nastavak sjednice dok to ne bude moguće, dok sjednicu ne bude moguće održati. Nakon koliko puta dolazi do izbora, ako se ne uspije održati sjednica gradskog vijeća, dolazi do... Ako sjednicu gradskog vijeća ne održimo u roku 3 mjeseca, onda se, dakle, ili ako imate rušenje proračuna grada, dakle, imamo ponavljanje izbora za gradsko vijeće. Može pitanje gradonačelniče vezano za te izmjene GUP-a. Stalno se spominje u javnosti da je u biti točka prijepora da je nekakav problem sa gospodinom Željkom Kerumom vezano za gradnju stambenu koju on želi u Lori. Ja o tome nemam nikakvih informacija, to nije nikakva prepreka, pogotovo ta tema, jer o tome uopće još nismo ni došli do gradskog vijeća, ali je žalosno recimo čuti da se jednu ovakvu situaciju koristi u predizborne svrhe sa političkim temama, optužujući da je riječ o političkoj trgovini. Ja u njoj ne sudjelujem, niti ću ikada sudjelovati, i borio sam se cijeli svoj život u političkom životu protiv takvih metoda. Odlučno to odbijem, u tome ne sudjelujem. A možete li pronaći nekakvi dogovor sa oporbom? Pa na taj način nastaviti sjednicu sa oporbenim vijećnicima? Dakle, ja se ne dogovaram s njim. Vi vidite, moji su zamjenici, svi moji suradnici su Banovine, radimo svoj posao, ispunjavamo svoje radno vrijeme, radimo i nakon njega svakim danom, za razliku od nekih koji iz daleka bi htjeli upravljati našim gradom, šaljući video poruke ili bilo kakve poruke. To nije način rada.
Ja sam naučio biti ovdje uvijek dostupan i stalno. Bit ću i dalje. Gradsko vijeće ima svoju dužnost, gradsko vijeće ima svoje ovlasti, neka izvoli raditi. Ja ću sa svim svojim službama odgovarati na ono što gradsko vijeće od nas traži i mi ćemo njemu upućivati ono što trebamo uputiti. Ovo je jasna činjenica da HGS ucjenjuje HDZ. HDZ je vas postavio na ovu funkciju. Nije mene postavio HDZ, mene su postavili građani, ja sam vodio ovu listu, ja sam pobjedio na ovim izborima kao sa rezultatom koje nije nikada postigao. Dakle, ja sam pobjednik u ovome gradu, imam svoj mandat, odgovaram svojim sugrađanima, ne svojim članovima stranke samo, nego svim građanima. I taj posao ću odrađivati kao što sam odrađivao i sada. Ali ovdje je izgledno pošteno i predano. Da je vaša stranka vama okrenula leđa radi HDZ-a. Evo ih nema ovdje. Moja stranka meni nije okrenula leđa. Ova lista koju vidite ovdje sam ja predvodio, to je moja lista. Bude li grad blokiran iduća 3 mjeseca? Ne bude li bilo sjednice gradskog vijeća? Grad neće biti blokiran, mi imamo proračun, imamo svoje aktivnosti, radit ćemo dalje. Sjednica gradskog vijeća, ukoliko ne bude održana u sljedeća 3 mjeseca, ide na samo raspuštanje. Super, idemo na izbore. Nemate nastavak financiranja, sanacije. Imamo dovoljno sredstava za napraviti sve ono što je potrebno za funkcioniranje grada. U to budete uvjereni. Nisam vas razumio. Vaša pozicija je sigurna. Samo ide gradsko vijeće. Stolović Opara ne ide na izbore, nego ide HDZ i idu liste. Ja postavljam jedno pitanje, zbog čega bih ja išao na izbore? Ne, nisam to rekao. Ja sam rekao da se... Idemo opet na izbore i opet ću pobijediti. Idemo, kao moja stranka i moji ljudi, moja lista će ići ponovno na izbore. Ponavljam, ja sam na ovim izborima vodio ovu listu i ako bude potrebno ići na neke izbore, ja sam spreman. Kao član HDZ-a, je li baš ovo... Kao moja lista. Ne, možete li mi samo komentirati kao član HDZ-a, je li baš u interesu stranke da se ponove izvoli za gradsko vijeće? Nije u interesu građana odlaziti na nove izbore. Ja sam siguran da ovdje ima dovoljno ljudi i dovoljno kvalitetnih vijećnika koji su u stanju služiti ovom radu, a ne igrati se sa izborima kada oni nisu potrebni. Hvala ti, Volka, živite u Splitu, Split je uvijek na...